Dobro, čujte, malo mi je gospođe Kolinde. Mislim da ona ipak zavrijedila biti dalje predsjednica, jer ona je zaista trudi se I doma I od doma I vani. Svi ju znaju, jezike zna, sve zna. Ali Bože dragi, kaj je tu je, ne? Kaj Bog da da. Neka im je sa srećom. Pa mislim da će ona pobjediti. Žao mi je što nije Milanović prvi odmah u prvom krugu, eto to mi je. Što očekujete u drugom krugu? Očekujem da pobjedi. Ne pobjedi bolji I sposobniji, a to će odlučiti većina, tako je jasno. Pa što većina odlučiti, tako bude. Valjda će biti bolje. Nadamo se, bit će bolje, vjerojatno će biti bolje. Ako budemo složni, ne podijeljeni.